Dobrodošli na naš jedan video Hajonera i prvi official tutorial na GIMP programu. Znači, ako nemate GIMP program, na našem kanalu mora biti video gdje i kako da ga skinete. U descriptionu će biti linkovi za taj video i za stranicu gdje da ga skinete. Program je znači 100% besplatan, konkurencija Photoshopu. Danas ćemo vam pokazati kako da napravite jedan efekt kao što je ovaj ovdje, na primjer. Ovo je sve napravljeno od jedne slike i napravili smo efekt da izgleda da su kao fol dvije slike spojene, izrezane i svakakve gluposti. Pa da počnemo, znači ovo možemo zatvoriti, uzmem da saving. Za sliku će isto biti link u descriptionu, ako ćete baš ovu sliku obrađivati. Opet sam pogriješio. Ako hoćete baš ovu sliku obrađivati, znači koju ja imam, evo ovdje. Znači od ove slike sam napravio onu koju ste vidjeli na početku videa. Pa da počnemo da video bude što kraći. Znači, što se tiče ovih alata ovuda i tako to, ja ću samo izmišljati neka imena jer ne znam točno svako ime od svakog alata. Uglavnom vidjet ćete gdje je miš, ja ću govoriti sve kao je uvijek na tutorialima što jasnije mogu. Znači da počnemo. Prvo što moramo praviti na ovom layeru, moramo znači kliknuti sa desnim klikom i ići na Alpha Channel. Šta to napravi? To napravi znači prozirnost ove slike. Znači kad nešto izrezežete iz ove slike, neće od uzada biti crna boja, nego će biti jednostavno prozirno. Sad nam treba novi layer, što ovdje, znači skroz dole ovo dugme malo, novi layer, i samo kliknemo OK i napravit će se automatski novi sloj te veličine kao što je originalna slika. Prvo ćemo uzeti ovaj tu za odabiranje kocku, ovu ovdje kocku, selection tool, samo što je u kocki. I odaberemo jedan dio, znači vi ne morate raditi na ovoj slici na kojoj ja radim, vi možete raditi na kojoj god vi želite slici. Znači odaberete jedan otprilike prostor i probajte uhvatiti onaj dio gdje će vam se slika ispajati. Znači ovako nešto, neće spajati na ovom tipu ovdje, ok. Sad uzmemo ovu kanticu ovdje. Ovdje će kod vas samo malo, ovdje će kod vas biti crna boja. Ovako. Samo kliknite ovu novu strelicu da se zamijeni crna i bijela, to je znači pozadina i background i foreground, ne znam točno kako bilo u prevodu. Uglavnom morate imati ovdje bijelu boju, samo kliknite ove dvije strelice i popunimo ovu kocku sa bijelom bojom. Obavezno morate biti na onom sloju koji smo tek napravili, znači ne na ovom sloju, nego na sloju koji smo napravili. Sad idemo na filters, znači ovdje gore filters, light and shadow i drop shadow. Kliknemo na to, ovdje možete se pustiti kako jest, ako hoćete možete se malo igrati, a ja ću pustiti kako je originalno, ok. Šta smo s tim dobili? Dobili smo ispod i s desne strane kao malu sjenu, znači ove slike. I sada ćemo ići na select i shrink, znači select, shrink. I ovdje stavite 15, ako vam nije već 15, stavite 15, ok. I to je, znači, smanjili smo selekciju za 15 piksela i to će biti kao rub za našu sliku. Sad kad imate tako odabrano, provjerite još jednom da li ste na layeru, ovom ovdje dole, i stisnite tipku na vašoj tastaturi delete. I sad možemo, znači, ovaj gornji, što je drop shadow. Ako niste sigurni koji sloj, možete slobno stisnuti ovo oko i kao što vidite šta se vidi i šta se ne vidi. Čim se ne vidi, znači to je taj layer u stvari koji ste makli da se ne vidi.
tako možete naći znači, o kojem se layeru radi. E sad, ovaj prvi gornji ćemo stisnuti desni klik i merge down. Na, šta će se desiti? Gornje, prvi i drugi sloj znači, koji je ispod njega su se napravili u jedan sloj, sad su oni jedan te isti sloj. Sad kad imamo to, znači ovaj dio možda može ovako, ne, malo ću ga, evo ovako, samo onda idemo znači select none, znači da bi izbrisali jednu selekciju kocke. I idemo na rotation tool, to je alat za okretanje slike. Obavezno morate biti znači, na, još uvijek na ovoj slici. Ja ću je odmah promijeniti ime. Kako promijeniti ime? Znači kliknuti dva puta i ja ću je nazvati recimo desna slika. I stisnite enter. Sad znam koja, o kojoj slici radi. E sad, šta ja želim? Želim je malo rotirati jednu mrvu i znači samo kliknem odabranim tim layerom, samo kliknem na ovaj bijeli dio i otvorit će se kao što vidite ovdje prozor. Ako hoćete možete i ovdje namještati, ali meni je draže, znači uhvatim sa mišem i vrtim koliko meni paše. Recimo ovako nekako i kliknem rotate. Tako. I sad možemo uzeti znači, ove strelice, ovaj križ gore, dole, lijevo, desno. Da malo namjestim, znači gdje želim, a možda nije na mjestu gdje ja želim da bude. Tako da mogu recimo ovako malo spustiti dole. Ok. Što ćemo sad napraviti? Ovu desnu sliku, kliknemo desni klik i duplicate layer. Sad smo napravili duplikat tog sloja koji smo već imali. Kao što vidite ovdje piše gore copy. Nju ću odmah nazvat lijeva slika, da. Jer će biti na lijevoj strani. Znači, samo sekundu. I stisnem enter. Ok, lijeva slika i eto ga. Ona i onako mora biti naravno iznad ove slike. Zato što će ići ovuda, ovako. Kad ovako napravite neku grešku, samo stisnite ovu žutu strelicu i vratite se na korak nazad i vratite se opet na slojeve. Znači, to je to. E sad moram opet uzeti ovaj križ za pomicanje i uzmem lijevu sliku i pomaknem ju tamo gdje mi paše. Ja ću otprilike staviti ovdje negdje. I sada ću uzeti opet alat za okretanje, samo da ga nađem ga tu. I okrenem malo sliku. Malo da bude onako što žešće, da izgleda što bolje. Ok, rotate, kada mislite kako vam paše, samo kliknite rotate. I sad opet, znači ovaj križić za namještanje slike i namjestim ju. Znači tamo gdje mi paše da bude. Malo uhvatim ovako znoja recimo. Evo ovako. I sad, što se tiče pomicanja sam gotov. Sad moramo ovaj, početi brisati. Da se ne bunimo, desnu sliku ćemo napraviti da je nevidljiva. Znači da nas ne buni bez veze. Uzmemo znači ovo povećalo i povećamo dio na kojem ćemo raditi. Znači ovaj ovdje dio. Tu ćemo raditi. Odaberete ovu ovdje gumicu, ovu kao crvenu za brisanje gumicu. Braš koji ja koristim kao što vidite ovaj. Znači kako se on zove? 2 Hardest 050. Ako hoćete baš tu četkicu koristiti. Možda bi bilo dobro. I sa, ne, uzet ću tu. Ok, veličina četkice je 40, kao što vidite mnogo velika četkica. Za smanjiti i povećati možete ovdje ići ovim strelicama gore dole. Ili možete jednostavno staviti ovdje miš, kao što vidite možete uhvatiti mišem i pomjerati mjeru i to je to. Znači kad ste namjestili vašu četkicu kako vam paše, jednostavno kliknete na... Moram
uzeti znači lijevu sliku jer na lijevoj radimo, lijevi sloj, i kliknem s lijevim mišem i počnemo brisati polako. Pazite da ne obrišete previše, znači samo onaj dio koji prelazi iz slike u sliku. Kod mene u ovom slučaju ovaj surfer ovdje koji nosi svog zmaja. E, to je to. Sad ćemo zoomirati malo van. Stisnite tipku skroz lijevo i skroz dole na vašoj tastaturi, trebalo bi pisati CTRL. I sa kotačićem od miša polako idete prema sebi za nazad. I tako isto i zoomirate, ako nećete zoomirati neki točan dio slike. Sada da upalim i ovu drugu sliku da se vidi. E, sada, znači dok sam na desnoj slici, isto moram obrisati ovaj dio ovdje. Jer to izgleda znači ružno, to mi ne smije prelaziti. I ovaj dio ovdje mi ne smije prelaziti. Ona ne postoji jer je ona ispod ove lijeve slike. Znači desna je ispod lijeve. Kao što vidite, to već počinje izgledat na onaj final product. Znači, napravili smo ta dva sloja, ok. Šta nas još zanima, sad moramo napraviti još jedan sloj. Znači, ići ćemo u stvari još jednu layer, sloj kako hoćete. Opet ćemo kliknuti ovu dole, znači sa novi sloj. I kliknemo ok. Sad, ovo ću nazvat pozadina. Enter. To će biti pozadina i da bi to bilo pozadina, znači nju moramo prebaciti skroz dole. Znači dok je ona odabrana, kliknemo na ovu strelicu zelenu i pomičemo sloj za dole. Sada morate odabrati boju znači vašeg sloja koji će biti od ozada. Ja sam odabrao na primjer da mi ovdje bude žuta, zato što je većina na slici ovo je žuta i ja ću uzeti žutu, vi možete uzeti koju god vi boju želite. Znači, uzet ću recimo ovo i sad kliknem na ovu bijelu tu i odaberem boju koja meni paše. Ne baš nešto presvjetlo. Ok, kliknem na ok. Sad, znači dok imate odabranu ovu kanticu, imate odabran ovaj sloj, možemo ovo napraviti da bude nevidljivo, da shvatite šta će se desiti. Znači dok ste u ovom sloju, samo kliknete jednom i sve će postati žuto. E sad, opet upalimo nazad sve ovo. Zašto se to žuto ne vidi? Zato što je ovaj originalna slika velika i ona prekriva. Sad ćemo to isto riješiti, znači uzmemo opet gumicu i odaberemo original sliku. Za ovo će mi trebati malo veća četkica, recimo ova može, znači 49-50. E sad, i kao što vidite, ako nemojte ovdje unutra ni klikat gdje su vam slike, samo ovdje vani sa strane, i kao što vidite, kad budete brisali ovo, izlazit će, vidjet će se ona žuta boja koja je ispod, ili plava ili crvena koju ste vi odabrali. Sad da bi ovo, znači moramo sve obrisat, dođemo recimo ovdje na ćošak, kliknem i stisnete shift tipku na tastaturi i kao što vidite pojavi se jedna linija. Ja ne držim sad lijevi miš, ja samo držim znači shift tipku. Dođem gdje želim, dokle želim izbrisat i samo kliknem, držeći tipku shift, kliknem jednom sa lijevim, kao što vidite cijela ravna linija se izbrisala. I tako samo držeći shift tipku idem okolo i brišem sve po redu. Uz rub, naravno, nemojte prelaziti unutra. I brišemo sve okolo. Ok, to je to. E sad, dok, kad ste već napravili ovaj, znači ovdje na primjer sam ja mogu baciti još jednu treću sliku da hvata cijelo ovo krilo, da bude recimo ispod ove slike, ali
Inako je video već na 14-15 minuta, tako da to malo skratimo. E sad, kako ćete na brzaka izbrisati sve ovo okolo bez da idete sa gumicom okolo brisati? Znači, uzet ćemo ovo laso ovdje i kliknut ćemo, znači idemo odabirati. Onda ovako, idemo ovako, ovako i isto idete što bliže slici. Odaberemo prostor i možete ići ovako malo van slike. Ovdje van slike i ovdje i ovdje i ovdje i ovdje i sad spojite na kraju i kad imate cijelu selekciju samo stisnite tipku delete i sve će se izbrisati. Evo ja sam ovdje malo fullo, ali nema veze. Znači samo idete okolo i brišete. Odaberete znači, selekciju i kad imate nešto u selekciji, kad stisnete tipku delete, samo taj dio će se izbrisati. Tako isto recimo i sa krugom. Naprimjer, možete nešto u krugove brisati. Možete uzeti ovu kocku, naprimjer kao što ću uzeti ovu kocku i raširim ju ovako, dole, lijevo i obrišem sve ovo. Tako možete brisati. E sad, znači pošto je malo čudnog oblika ova slika ispala, pošto vidite kako ovdje je malo, pa onda ovdje ima puno prostora i tako to. Sad ćemo ju malo izrezati. Znači uzmete ovaj tu kao scalper crop tool i napravite selekciju dijela koji želite sačuvati. Ne morate ga odjednom znači, uspjeti. Vidite kako sam ja uzmem. Prije samo možete slobno sa strane doći i proširiti selekciju. Dole proširiti selekciju. S lijeve strane, ok, od izgora, evo ga, i to je to, i sad kad ste odabrali selekciju koja vam paše, stisnite tipku Enter. I eto ga, i sada, da bi završili, na primjer, napravili JPEG sliku od ovoga, idemo na File i idemo na Export. Ovdje gore stavite ime, znači koje želite, sasvim nebitno. Ime koje želite i mora biti .jpg ili jpeg, kako god, uvijek je jedna te ista stvar, znači mora biti jpeg ili png, png ili jedno od dvije, tri odaberite koju hoćete i kliknite export. Da, samo još jednu stvar, samo malo sam zabravio. Morate odabrati ovdje gdje ćete save-at. Znači, odaberite na desktop, tako da je lakše nađete. Idemo na znači, desktop, export. Ovdje stavite na 100% kvalitete i export. I to bi bilo to. I sad ćemo ovo spustiti na brzaka. I evo ovdje naše slike. I kao što vidite, to je ta slika. Naša koju smo izrezali i sredili. To je bilo to za ovaj tutorial. Hvala na gledanju, lajkanju i subscribe-anju i doviđenja do sljedećeg puta. Blow it out your ass.